Put vas pitam, kad ste u ovom studiju, pa ću večeras, koliko je 10% od 3,5 milijuna punoljetnih građana Republike Hrvatske? Dakle, je li to stvarno pola milijuna? Dakle, ovako, 10% od 4 milijuna je i 527 tisuća hrvatskih građana sa navršenih 18 godina je 452.700. Idemo do Čakovca, gospodine Lesar. Što vi kažete, koliko je 10% punoljetnih građana Republike Hrvatske? A trebalo bi tražiti 10% birača. Dobro. S obzirom da status birača nemaju samo oni koji žive u Hrvatskoj, nego i oni koji jesu državljani, a nemaju prebivališta na teritoriju Republike Hrvatske, stekli su status birača i doslovno čitajući i Ustav i zakone, oni bi se trebali računati u ukupni broj onih od čega se izračunava tih 10%. No, možemo nagađati, pravorijek će ipak biti dat od strane Ustavnog suda. Dobro, ali s druge strane, referendumske potpise nisu se skupljali u Otavi, u Frankfurtu, u Johannesburgu, nego u Zagrebu, u Rijeci, Splitu? Ne uvijek. Ako se ne varam, prilikom prošle referendumske inicijative U ime obitelji bili su predani potpisi koji su bili prikupljeni izvan teritorije Republike Hrvatske. Ja sam upravo danas na odboru rekao da novim zakonom o referendumu i takvu mogućnost moramo decidirano upisati u zakon kako više nikad ne bi bili u dvojbi. Ali ako mi dozvolite, kratki osvrt na ovo povijest ustavnih promjena 2010. Mislim da je kolega Mlakar neki dan jasno rekao da je promjene Ustava 2010. su bile posljedice ucjena. Ucjene u pristanku na promjena izbornog zakonodavstva su i danas na sceni kada HDZ traži da promjene zakona idu i promjene Ustava, i to je ta naša hrvatska nesreća da parlamentarne političke stranke ucjenama donose takve ozbiljne promjene kao što su ustavne promjene ili promjene izbornog modela, ali problem je bio u tome da je tada vladajuće elite SDP-a i HDZ-a imala strašno veliki strah da referendum, građanski referendum, odnosno referendum građana Republike Hrvatske o ulasku Hrvatske u Europsku uniju neće uspjeti zbog one odredbe o 50 i više posto odluke na referendumu. Ukupnog broja upisanih birača, ali? Upisanih birača. To se moglo riješiti da je HDZ tada na vrijeme shvatio taj problem i sredio registar, odnosno popise birača, jer smanjenjem nepostojećih birača, a to se kasnije vidjelo da kakva je ta brojka bila, se je tih 50% moglo i dostići, i kada napravite obračun rezultata tog referenduma i maknete one koji su maknuti nepostojeći, bilo je ne 42, nego 51% izlaznosti. Gospodine Lesar, vi ste poslali jedan prijedlog na saborski odbor i u proceduru. On je dosta liberalan. Kaže, što on konkretno sadrži? Mislite o vezi izbora? Vezano, dakle, uz promjene izbornog zakonodavstva, tražite 3 preferencijalna glasa, ne samo jedan. Zašto ne sve? Mislite 14 preferencijalnih glasova? Tako je. Zbog toga što smo procijenili, a danas smo i dobili potvrdu toga od 22 članica Europske unije pregled izbornih modela koje smo dobili, u njih 15% i model preferencijalnog glasovanja, i broj glasova koje birači imaju kreće se od 1 do 4. Mi smo predložili 3 s obzirom na to da je Hrvatska za sad podijeljena u 10 izbornih jedinica, dakle praktički 10 puta 3 bi imali mogućnost u 10 faza da se ti glasovi podijele u svakoj izbornoj jedinici, ali smo protiv prohibitivne klauzule od bilo 10, bilo 5%, jer je već postoji jedna prohibicija, a to je ona od 5% liste koje ulaze u svoje najmanje 5% zapravo stvaraju pravo na mandate. Tako da smatramo da ovim našim prijedlogom zapravo dajemo veći nivo prava građana u odabiru konkretnih zastupnika koji bi zastupali u Saboru. Ne trebamo 2 klauzule koje su prohibitivne i koje ograničavaju ili broj glasova uzimaju kao ograničenje. Hvala vam za sada, gospodine Lesar. Idemo još poslušati, odnosno pogledati do Čakovca gospodina Lesara. Pratio je pozorno ovu raspravu, pa poslušajmo njegov komentar. Što vi kažete, kako će ovo sve završiti? Hoće li možda ipak
se dogoditi da, evo, budemo u perspektivi imali izborno zakonodavstvo u kojem će se bez izbornog praga moći birati po preferencijalnom načinu tri kandidata? Teško je u ovom trenutku procijeniti. Naime, gospodin Milanović je nekoliko puta izjavio da želi postići dogovor u parlamentu i ako je to iskreni poziv na dogovor, onda SDP mora odstupiti od ovog svojeg inzistiranja samo na jednom preferencijalnom glasu i klauzuli od 10%, jer je to zapravo samo kozmetička promjena. Što pak se tiče izbornih jedinica, prijedlog IDS-a rješava samo jedan problem, a to je broj birača ili jednaka vrijednost glasa birača po izbornoj jedinici, ali u zakonu postoji još jedna odredba, ona upućuje na to da bi maksimalno gdje god to moguće trebali poštivati granice teritorijalnog ustroja Republike Hrvatske, što njihov prijedlog ne podrazumijeva, jer je neprihvatljivo da metropola Zagreba bude podijeljen u 4 izborne jedinice i naravno da on, njihov prijedlog počiva na to da se ni u kom slučaju Istra kao njihovo izborno leno ne dira. Čini mi se da je taj prijedlog novi mogući problem u usuglašavanju tih stavova i zbog toga smo mi predložili zakon po kojem bi Hrvatska bila podijeljena u 6 izbornih jedinica s ponderiranim brojem zastupnika koji bi se birali, dakle ne svugdje isto, nego između 20 i 26. Hvala vam lijepa.